pričate sad za ovu pjesmu. Cure, ovako primite prijatelja tog muža. Kristijane, primi me ko čovjek. Sad kad si već došao. I ovako ih se malo uvrtite oko ruke. Kristijane, smiri se. Ti nemoj radit ništa. Cure, ja bih voljela da vi nađete dečka koji vam se sviđa i da mu jednog jutra, i vi starije pogotovo, zapivate od prvike ovako. Kristijane, tebi tvoja djevojka, negdje kad može doći te kući. Ljubi nam duša bilo kraj, vidite me, tjele mi, gdje će ruga je?